već tradicionalno. I ove godine medulinske i pomerske maškare te banjolske krabulje preuzele su ključeve općine Medulin, kojom će vladati sve do pokladnog utorka 25. veljače. Ove godine primopredaja ključeva bila jedna od raskošnijih, gdje su se medulinske i pomerske maškare te banjolske krabulje najprije okupile na Medulinskoj placi te uz svirku, pjesmu i dobru kapljicu slavodobitno ušle u općinsku vijećnicu, gdje ih je u sombreru dočekao načelnik Goran Bujić. Ove godine maske su u znaku Kaštijuna i Ujedinjenih Arapskih Emirata i njihove prijestolnice Dubaja, gdje je nedavno boravila delegacija općinske turističke zajednice. Ako sad ne riješite sve probleme, znači 3 ključa imate, ne 1, 3. Dobro. Ako sad sve probleme ne riješite, ja ne znam kad ćemo sve probleme. Znači Kaštijun je tu, kolike probleme Dubaj je tu, sve, vidiš kako je vijećnica šporka, tako da, to je to. Nakon preuzimanja općinske vlasti, predstavnici vladajuće maškarane koalicije najavili su program događanja čiji će vrhunac biti ispaljivanje pusta. Prvi su na programu ove subote 15. veljače pomerske maškare. Znači krećemo u 12 sati iz bunara, vraćamo se 18 sati na bunar, čitamo šentencu, poslije šentence idemo u Zlatnu školjku gdje se nastavlja fešta i tamo će biti duo domino koji će sviriti. Nakon njih u subotu 22. veljače program će imati banjolske krabulje. Krećemo u 10 sati ujutro na staro našem mjestu iz Nove ceste, proćemo cijele Banjole, na večer se nadamo 7:30 kod doma, čitamo šentencu i nakon toga palimo pusta i nakon toga imamo zabavu u mjesnom domu. Tako kod dođe, dobrodošao na zabavu, da vas bude čak više. Kraj vladavine maškara obilježit će one medulinske na pokladni utorak 25. ovog mjeseca. Dođite u Medulin u 7 uru večer na placu, tamo je šentenca, tamo će se sve čuti, sve ćemo vam objasniti, jer dosta stvari nisu jasne u Medulinu. Mi ćemo sve objasniti to u 7 u večer utorak. Kit je da mu dođu maškare u kuću kod pročelnika, gre po obrazac P1, ispuni i to se e-mailom šalje maškara. Sada jesmo u Europskoj uniji, ne moramo, bez obrazca ne moramo hoditi po kućama. Znači, to je obrazac. Sama završnica vladavina maškara na području općine Medulin dogodit će se na pokladni utorak 25. veljače ovdje na Medulinskoj placi, kada će u 19 sati biti čitana šentenca, a potom i spaljivanje pusta. Nakon toga maskembal i fešta nastavljaju se u šatoru kod Malina na Vitar uz nastup Lidije Bačić. Istoga dana u 16 sati predviđen je defile malih maškara kod Malina, gdje će se i ove godine održati druga maškarana utrka za predškolarce i osnovnoškolce sa startom u 17 sati, te za odrasle u 17:45.